Ja vjerujem da ste vi kao predsjednik Paraolimpijskog odbora itekako ponosni. Jesam, svakako da sam ponosan. A evo, kada se složne ruke spoje, do rezultata uvijek dođe. A presretni smo i preponosni na ono što smo ostvarili. Najbolji hrvatski rezultat u ovoj godini. 3 puta se svirala hrvatska himna u gnjezdu svjetskog sporta u središtu Pekinga i stvarno je to bio jedan nezaboravni doživljaj i hvala svim našim natjecateljima. Cijela reprezentacija je imala izvrstan nastup, a naši junaci, Darka zovemo King of Croatia, dakle kralj hrvatski, i njegov rezultat je povijesni za grad Grubišno Polje, za našu županiju, prvi čovjek u povijesti koji je osvojio za Hrvatsku zlatnu paraolimpijsku medalju. To se nikad ne smije. Moram vas pitati evo i ovom prilikom, jeste li zadovoljni tretmanom kod medija? Nekako mi se čini da je tu se moglo napraviti puno više i puno bolje. Pa, gledamo razne prenose i meni je posebno žao što nismo, a mi smo ukazivali televiziji da imaju direktni prenos natjecanja naših sportaša, pogotovo favorita, jer znali smo da Darko i Antonija i Branimir mogu do medalje i stvarno je šteta. Vjerujem da će medijsko praćenje ovih paraolimpijskih igara bilo je puno bolje nego prethodnih, tako da napredujemo i vjerujem da će u budućnosti naši sportaši dobiti odgovarajući tretman i u medijima i da ćete moći gledati njihove nastupe, jer to je stvarno jedan doživljaj nezaboravni. Da, za sad smo imali Željka koji je slao SMS-ove i napravio veliki račun na mobitelu da bi nas izvijestio što se događa u Pekingu. Ja vjerujem da ovo potiče svim osobama s invaliditetom koji još nekako se ne odlučuju preći tu granicu, izaći u javnost, baviti se nekakvim sportom, da se jave, da dođu, da se uključe u nešto. Pa to je naša misija. Zapravo Hrvatski paraolimpijski odbor složen je od svojih temelja u radu u klubovima, raznim klubovima osoba sa invaliditetom. A ovi vrhunski rezultati zapravo trebaju značiti poticaj. A i samo ovdje ste vidjeli da Darko, pored toga što je vrhunski sportaš, posvećuje se treningu, je i organizator rada atletskog kluba osoba s invaliditetom i uključuje invalide u sport. Hvala vam lijepa.